Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje Dnevnik N1 televizije. Evo što izdvajamo. Kao što su mnogi očekivali, Dalmaciju je zapljusnuo jedan od većih valova novozaraženih od početka epidemije, nego u Hrvatske više od 1000. Dok jedni zazivaju strože mjere, drugi zazivaju epidemiološku autonomiju. Svi u slobodan grad Sinj na doček nove godine. Ne samo Sinj i Cetinja, nego cijela Dalmacija. Mi ćemo uskoro razgovarati s ravnateljem Splitskog KBC-a, a u Dnevniku vam donosimo i ove priče. Točno je godina dana od prvog petrinjskog potresa, ljudi i dalje čekaju početak obnove, a od resornog ministra danas su mogli čuti dugo očekivanu i još više zakašnjelu poruku. Kad me pitate kad će početi obnova, odgovor je vrlo jednostavan. Obnova je započela. Nakon dvoje poginulih na cesti kod Karlovca otišli smo na lice mjesta i provjerili kako je pored policije koja često patrolira tamo i kamera koje snimaju došlo do ovako teške nesreće. Najteže od toga su bili urlici malodobnog djeteta. U novu godinu ljudi ulaze s listama dobrih želja. Ona zagrebačkog gradonačelnika mogla bi biti podulja. Nije zadovoljan do sad postignutim, a mnogo očekuju i građani. Za vrijeme božićnih blagdana testiralo se samo hitne slučajeve. Epidemiološka slika izgledala je varljivo optimistično, no čak su i najveći optimisti uoči današnjeg dana postali skeptici. Bilo je jasno da će današnja brojka biti visoka. Spominjalo se i 1000 novozaraženih u Dalmaciji. Što se spominjalo, to se i obistinilo. No, jedno su podaci, a drugo njihova interpretacija. Jedni će ovu brojku shvatiti kao zloguko upozorenje, dok će drugi iskoristiti priliku da od svoje sredine naprave svojevrsnu autonomnu epidemiološku oblast u kojoj ne vrijede pravila stožera. Zemlje diljem Europe uvode strože mjere zbog sve većeg broja zaraženih omikronom, a nova varijanta čini se širi se i Hrvatskom. Od ukupno 4139 novih slučajeva, gotovo četvrtina otpada na Splitsko-dalmatinsku županiju, njih 1005. Čak 54% udio je novo zaraženih u broju testiranih. Povećao nam se broj u bolnici, 176, 37 osoba na respiratoru. S obzirom da su ovako visoke brojke, sigurno da očekujemo da će još više rasti s obzirom na širenje, a isto tako da će rasti i brojke u bolnici. Nažalost je tako. Po pitanju procijepljenosti, Splitsko-dalmatinska županija trenutno je na posljednjem mjestu na razini Hrvatske. Negdje oko 42% ukupne populacije je procijepljeno. Ono što me stvarno žalosti je tokom 12. mjeseca je jako malen broj ljudi se odlučio na prvu dozu. I dok s jedne strane struka upozorava na povećan oprez, poziva na cijepljenje i upozorava kako je porast brojki rezultat božićnih okupljanja, u Slobodnoj Republici Sinj, kako je naziva sinjski gradonačelnik, sve je spremno za najluđu noć u godini. Doček nove 2022. Za novu godinu pozivam sve. Vidim da u Splitu svak se ne čekaju, u Sinju, u Slobodan grad možete doći, koncert, doček nove godine sa crvenom jabukom. Još jednom svi u Slobodan grad Sinj na doček nove godine. Ne samo Sinjan i Cetinja, nego cijela Dalmacija. Čekamo vas otvorenih ruku sve. Splićani čini se nezainteresirani. Ma miru i takvima hvala lipa, neka se oni igraju što hoće. Sve u svemu, sva svađa nije dobra, koronu treba poštivati, to su pravila, to su pitanje život, stanje u državi, stanje ljudi. I ako ćemo sačuvati neke stvari, treba nekako mjere se pridržavati. Ma ne bi išao u Sinji da je korona i da nije. No ma ovdje pospiti u lipo i bez Sinja. U stožeru Splitsko-dalmatinske županije kažu razmišljamo i o novim mjerama, no važećih mjera koje su na snazi svi se trebamo pridržavati, pa tako i prvi čovjek Sinja. Svako ima svoju odgovornost, ljudi koji dođu na neke funkcije, dolazak na tu funkciju nosi odgovornost i mislim evo, da će svi na kraju polagati račune za svoje nekakve postupke, a ja to jednostavno ne želim komentirati. Puno oštrije na poziv sinjskog gradonačelnika reagirali su iz Hrvatske liječničke komore. Kažu kako je riječ o politikantskom i populističkom potezu.
kad poziva i kad proklamira ovakve vrijednosti, onda neki ima na umu i sve one oboljele u našim bolnicama i ima na umu zdravstvene radnike koji se svakodnevno bore za život i zdravlje sugrađana. A upravo iz bolnice stiže upozorenje kako se posljednjih dana intenzivno pripremaju za povećan broj hospitalizacija u novoj 2022. godini. Rade Županović, N1 Split. A skok zaraženih i najavljeno popuštanje pojedinih mjera prate naši reporteri Rade Županović i Ivan Hrstić. Mi prvo odlazimo do Splita. Rade, čuli smo Miru Bulja koji ove brojke ne doživljava posebno ozbiljno. Očekuje li s druge strane splitski KBC veći broj hospitalizacija? Marko, postavit ćemo to pitanje našem večerašnjem gostu. Sa nama u društvu je dr. Julije Meštrović, ravnatelj KBC Split. Dobar vam večer u Dnevniku N1 televizije. Dobar večer. Pa evo, točno je da nažalost možemo očekivati veći broj bolesnika u bolnicama, jer naime ova nova varijanta Omikron zaista, prema onome koliko za sad znamo, izaziva blaže simptome bolesti, ali s druge pak strane veći je broj zaraženih bolesnika. Pa onda zbog tog većeg broja zaraženih bolesnika možemo očekivati veći broj onih s težim simptomima, odnosno onih koji će morati biti hospitalizirani. Prema tome KBC Split, kao i ostale naše bolnice u Hrvatskoj, moraju biti spremne za prihvat i većeg broja, pa i težih bolesnika. Početkom prosinca, čini mi se, bilo je najkritičnije kada je u pitanju ova godina. Imali ste gotovo 50 ljudi na respiratoru. Nakon toga je brojka krenula laganim padom, ali evo zadnjih nekoliko dana se u bolnici primijeti ponovno uzlet. 37, čini mi se, danas aktualna brojka ljudi koji su priključeni na respirator. Pa je, to je točno. To je oni koji su pozitivni. Uvijek bude i nekoliko njih koji su COVID negativni, ali uvijek boluju od iste one bolesti koja ih je dovela u bolnicu, a to je bolest COVID-19. Prema tome, taj broj je negdje sličan zadnjih nekoliko dana. Broj bolesnika isto tako sličan negdje preko 170, danas 176. To su visoke brojke. Da, kako bolnički sustav u ovom trenutku funkcionira kad je Split u pitanju? Znamo, pandemija traje 2 godine i zdravstveni djelatnici su iscrpljeni, svakodnevno su na svojim radnim mjestima, neki bez godišnjeg i bez slobodnih dana. Zaista jedna situacija koja opterećuje. Ma, zdravstveni djelatnici su divni. Ja nemam riječi kojima bih se zahvalio svim doktorima, medicinskim sestrama, njegovateljicama, tehničarima, spremačicama, svem osoblju KBC-a Split, ali i svih naših bolnica u Hrvatskoj. Svi slično mi radimo, evo skoro 2 godine. Ima među nama onih koji mjesecima ne izlaze iz respiratorno-intenzivističkog centra jer kažu da je njihova dužnost raditi tu koliko god mogu. Divni ljudi, nemam riječi zahvale i ne može se ni na koji način te ljude nagraditi. Evo i predsjednik liječničke komore, gospodin Lujetić, danas kaže, komentirajući izjavu gradonačelnika Sinja, gospodina Bulja, da bi zapravo trebalo promišljati upravo o tim ljudima koji nesebično pomažu ljudima kojima je zdravstvena pomoć u ovom trenutku neophodna. Tako je, točno je, u pravu je. To su zaista ljudi kojima možemo biti, dakle, beskrajno zahvalni. Ja sam jutros bio, svaki dan odem, svaki dan ih vidim, znam kako rade. To su mladi ljudi, mlade sestre, mladi doktori, divni su. A u ovom trenutku je nama angažirano 260 samo medicinskih sestara. Od toga je pola na ovim odjelima za intenzivno liječenje. To je veliki angažman i to traje već tako skoro 2 godine. I oni sve to izdržavaju. I još uvijek nitko nije izgubio entuzijazam i nitko nije izgubio želju za pomaganjem, jer zapravo to i je naša dužnost pomoći bližnjemu. I to se tako radi. Splitsko-dalmatinska županija po broju novo zaraženih dosta visoko, možda čak i na prvom mjestu kad pričamo na razini Hrvatske. Međutim, po procijepljenosti smo dosta nisko, možda čak i jedna od najgorih županija u Hrvatskoj. Imate li podatak od ljudi koji su na respiratoru, koliko je procijepljenih, koliko onih koji nisu primili ni jednu dozu cjepiva? Pa taj postotak je cijelo vrijeme isti. Dakle, mi ponavljamo da je među onima koji su na respiratoru 85% necijepljenih. I evo, ja još jednom koristim ovu priliku i nećemo se nikad umoriti ponavljati da se moramo cijepiti, jer je to jedini način zaštite. Prva, druga, pa treća doza.
To je tako, to treba tako prihvatiti jer je to jedini način da se zaštitimo i jedini način da zaštitimo bolnicu i zdravstveni sustav. Evo samo kratko pitanje za kraj, bez obzira na pandemiju i probleme opterećenosti zdravstvenog sustava, vrlo važni projekti za splitsku bolnicu i dalje idu svojim uigranim ritmom. Uskoro se očekuje otvaranje dijela hitnog, objedinjenog hitnog medicinskog prijema, to je veliki projekt o kojem ste pričali posljednjih nekoliko godina. Pa da, mi imamo nekoliko tih velikih projekata koji su započeti. Nijedan od njih nije zaustavljen, morali su biti usporeni zbog ovih okolnosti, ali evo objedinjeni hitni bolnički prijem se radi. Prva ova polovica će početi raditi za turističku sezonu, dakle mi ćemo to dovršiti negdje do proljeća iduće godine. Isto tako se radi naš regionalni transfuzijski centar, to su dva velika ulaganja, 70 odnosno 54 milijuna kuna, ali osim toga mi radimo i projekte za strateške projekte poput Centra za akutnu medicinu, nove zgrade poliklinike, istraživačkog medicinskog centra i ništa se ne prekida, ništa se ne zaustavlja. Ne odnosi se to samo na splitsku bolnicu. Svi mi u Hrvatskoj, sve naše zdravstvene ustanove bolnice ujedno liječe i sve ostale bolesnike, ne ove s COVID-om, i rade sve planove za napredak struke. Doktore Meštrović, hvala vam puno na angažmanu i hvala vam na ovom razgovoru u našem dnevniku. Marko, evo čuli smo ukratko kakva je trenutno situacija u splitskoj bolnici, ali i neka predviđanja koja se odnose na vrijeme koje nas čeka, dakle u novoj 2022. godini. Rade, puno hvala tebi i tvome gostu. A mi se sada vraćamo u Zagreb, tamo nas čeka Ivan Hrstić koji prati zdravstvene vlasti. Ivane, je li stigla poruka Miri Bulju, u kojim slučajem iz Zagreba? Da, ovo što radi Miro Buljovo, svojevrsno proglašavanje SAO Cetinske krajine, doista neodgovorna eskapada sinjskog gradonačelnika. Mi koji imamo recimo roditelje u Sinju ili u Cetinskoj krajini, sasvim sigurno ne želimo da neko ugrožava njegovo zdravlje. To oni u svakom slučaju nisu zaslužili. Ono što je sreća u nesreću je stvarno to što Sinj zapravo nema što ponuditi građanima Splita usred zime, sadržaja, osim nedostatka mjera nema, tako da vjerojatno nadajmo se da stvarne prijetnje i povećanja rizika neće biti, ali svejedno, neodgovoran ispad, neodgovoran nastup, to je nešto što je nedopustivo, u ostalom i izvan zakona, to je nešto što je Bulju poručio i ministar zdravstva Vili Beroš. Poslušajmo što je rekao nakon sastanka znanstvenog savjeta ovdje u Zagrebu i sastanka sa virtualnog sastanka više manje sa predstavnicima civilnih stožera civilne zaštite i županijskih bolnica širom Hrvatske. Kao što smo već komentirali, od trenutka kada je cjepivo dostatno, svaki život se smatra izgubljenim previše. Dakle, izaberimo zdravlje, cijepimo se. U tom kontekstu još jednom pozivam svim čelnicima gradova, načelnicima da vode računa o svom stanovništvu, da ne ignoriraju ovu tešku bolest, smrtonosnu bolest, nego da se postave sukladno preporukama struke i znanosti. No, je li ovo što najavljuje Miro Bulj uopće zakonski moguće bez nekakvih također zakonskih posljedica? Mislim da nije. Stoga smo i novelirali zakon o sprječavanju širenja zaraznih bolesti, zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, koji je predvidio neke druge kategorije koje se odnose na pridržavanje svih mjera i odluka stožera civilne zaštite. Biće zanimljivo pratiti ovu sinjsku priču, no unatoč svemu što se događa u Dalmaciji, Ivane, Omikron ipak čini se ne uljeva strah kao neke druge varijante, pa Zavod za javno zdravstvo razmišlja i o određenim popuštanjima. O čemu je točno riječ? Omikron izaziva suzdržani optimizam jer se pretpostavlja da će, iako ubrzava brojke novozaraženih više nego neki sojevi prije toga, da su posljedice ipak u prosjeku mnogo slabije. No, naravno, u ovom trenutku niko nema kristalnu kuglu i niko nema, ne može biti toliko neodgovoran i reći da unaprijed zna na koji način će se sve to završiti. Rečima jednoga od upravitelja, ravnatelja bolnice,
Bistrica. Mi smo na neki način u ovom trenutku na samom početku kao i prošle godine kad se pandemija tek pojavila. Nije baš istina da ništa ne znamo, naravno znamo mnogo toga, ali jednostavno ne možemo biti toliko neodgovorni da nagađamo i da se kockamo životima hrvatskih građana, tako da unaprijed odlučimo i kažemo, odmahnemo rukom i kažemo da ovo nije opasnost. Ili riječima ministra Božinovića, ako imate upola manju smrtnost, ali 4 puta veći broj novozaraženih, to i dalje može značiti dvostruko veći broj ljudi u bolnicama, što onda naravno može potencijalno dovesti do kolapsa u zdravstvenom sustavu, barem u nekim vršnim trenucima. Naravno, to ipak ostavlja mogućnosti za određena popuštanja, recimo kao što sam najavljio nekim zemljama u kojima u ovom trenutku već ima jako veliki broj novozaraženih od omikrona, zapravo eksponencijalni rast se bilježi, pa tako američki CDC prema posljednjim preporukama kaže da kontakti oboljelih od omikrona koji nemaju simptome ne bi trebali u izolaciji provesti više od 5 dana. Nešto tako će vjerojatno biti i u Hrvatskoj u trenutku kad se ti brojevi povećaju, ali ne odmah na samom početku. Poslušajmo što je rekao ministar Božinović. Odluke koje razmatraju i u našem Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, a neke zemlje su već i donijele odluku o tome da se smanji broj dana potrebnih za izolaciju, jer na velike brojeve novozaraženih, kad bi se lovili, a neke države su već praktički odustale od lovljenja tih kontakata, kad bi se polovili svi ti kontakti i poslali u samoizolaciju, onda bi puno funkcija u društvu praktički došlo u pitanje, tako da i u tom segmentu se vidi da je taj val koji je već zahvatio dijelove Europe drugačiji od onih prijašnjih. Dakle, sasvim jasno, s jedne strane moramo razmišljati kako spriječiti kolaps zdravstvenog sustava, ali s druge strane isto tako moramo pošto poto zaustaviti potencijalni kolaps gospodarstva. Jednostavno, praćenje svih tih kontakata u tako uznapredovalom broju novozaraženih bio bi potpuno nemoguć. Niko naravno ne može niti predvidjeti unaprijed koliki će to broj biti, ali više manje se smatra da će puna snaga omikrona u Hrvatskoj se pokazati početkom siječnja pa do polovice veljače. Hvala ti. Posljednje informacije donio nam je Ivan Hrstić. Nekoliko je crnih točaka u prometu na hrvatskim cestama. Nekoliko je prometnica koje su obilježene teškim nesrećama. Uzalud sve policijske patrole, presretači ili kamere koje bilježe preveliku brzinu. Cesta kod mjesta Turanj, blizu Karlovca, jedna je od takvih. Jučer je tamo 2 ljudi izgubilo život. 3 ih je teško ozlijeđeno. Nikolina Matošević otišla je na mjesto nesreće i razgovarala s mještanima koji su prvi krenuli u pomoć unesrećenima, policijom i liječnicima. Na mjestu jučerašnje nesreće danas kao da se ništa nije dogodilo. Krhotina razbijenih automobila nema, ali tu je obitelj preživjelih koja se nada u jarku koji je odletio automobil pronaći barem dio raznesenih stvari stradalih. Oni su krenuli na vrijeme, šta ja znam, za Italiju i bome se suprotno naišla auto i da pretičemo i udarlo ga. Nažalost, mi smo se vratili iz Karlovca, slučajno vidjeli smo, stali smo i mlađi sin je našao neki dokumenta. Svjedoci događaja vidno su potreseni jer, unatoč čestim nesrećama na potezu od naselja Turanj do naselja Tušilović, ova posebno ledi krv u žilama. Izvlačili smo ženu koju je remen bio pritezao jako i najteže od toga su bili urlici malodobnog djeteta, znači od bolova, to su urlici bili, to je neopisivo, znači da li je potrebno da se dogodi tragedija pa da onda razmišljamo kako što.
Unatoč sve većoj kontroli i sveprisutnim kamerama i policijskim autima na cestama, nesreće se i dalje događaju. Neki vozači ne mogu obuzdati svoju želju za adrenalinom i kršenjem prometnih propisa. Svaki dan je policija ovda presretaču u civilnim autima i normalno ova policija, ali to ništa ne vrijedi. Ja vidim svaki dan, evo tu mi je kuće, svaki dan gledam tu i svraćaju. Ali ima u Cerovcu kamera, čim je prođu, onda pogasu. Ima ovdje gore kamera od Ozgor, čim je prođu, pogasu. Dakle, ne možemo govoriti o nekakvoj crnoj točki, već čisto o grešci vozača. Ova sama prometna nesreća došla je do uslijed čistog nepoštivanja prometnih propisa od strane vozača, odnosno nepropisnog pretjecanja, što je utvrđeno provedenim očevidom. U tom su automobilu bili otac i sin, koji su smrtno stradali na mjestu događaja. Obitelji suprotnog smjera, majka, otac i 14-godišnje dijete, prebačeni su u bolnicu i trenutno su van životne opasnosti. Svo troje jučer su primljeni sa teškim tjelesnim ozljedama. Dvoje od njih je zahtijevalo i operativni zahvat. Otkad postoji autoput, ipak je trend teških prometnih nesreća sa ovako ozbiljnim povredama i smrtnim ishodima znatno manji. Više obično bude u ljetnoj sezoni, a nažalost velim bude i van sezone, ali ipak možda manje nego što je to bilo prije. Policija čini sve što je u njihovoj moći kako bi smanjila broj ovakvih nesreća s tragičnim završetkom. U najavi je, odnosno, novi zakon o sigurnosti, odnosno izmjena i dopuna zakona o sigurnosti prometa na cestama, koji će teške prekršitelje prometnih propisa dovesti još u teži položaj što se tiče visine novčanog cenzusa, pa i onih krajnjih mjera zatvorske kazne. I dalje pozivaju na oprez u prometu, pogotovo u zimskim mjesecima. Na problem ukazuju statistički podaci koji bilježe veći broj prometnih nesreća nego u prethodnoj godini. Nikolina Matošević, N1, Zagreb. Postoji jedna izreka: ako se činjenice ne uklapaju u teoriju, tim gore po činjenice. Ta je misao, lako je moguće, moto obnove potresom pogođenih područja. Teorija je naime vrlo jasna. U par riječi prezentirao ju je danas ministar Horvat, a glasi: obnova već traje. A činjenice, s druge strane, su takve da beton, ciglu i crijep malo tko vidi. E pa tim gore po beton, ciglu i crijep. Tko im kriv što ih nema u obnovi koja već traje? Ni godinu dana kasnije normalan život u Petrinju nije se vratio, a ni obnova nije krenula. No ministar i kontra slike i kontra dojma stanovnika. Kad me pitate kad će početi obnova, odgovor je vrlo jednostavan. Obnova je započela. Jest, ali samo ona nekonstrukcijska, odnosno obnova kuća sa zelenim naljepnicama. Na njih 1100 popravljeni su zabatni zidovi i dimnjaci. 420 projekata obnove gotovo je za narančaste kuće, iako radovi nisu krenuli, a tek traju natječaji za crvene koje treba srušiti i izgraditi zamjenske. Gradnja jedne obiteljske kuće nije, ono što sam rekao i na uvodnom dijelu, znanstveno djelo. No međutim, u cijelom tom zapetljanci traženja da to mora biti NZB kuća i traženja adekvatnih rješenja, došli smo do ovoga što je rekla mlada dama, izgubili smo godinu dana. Luta se i dalje, jer nekoliko tjedana nakon što su predstavljeni modeli zamjenskih kuća najavljuju se promjene urbanog modela koji su arhitekti javno kritizirali. Potpredsjednik vlade uvjeren da će se na proljeće sve zahuktati. Danas će biti objavljen javni natječaj, dakle, za izvođače radova koji bi gradili više stambene zgrade, za koje se nadamo da će radovi početi krajem trećeg mjeseca sljedeće godine, a obiteljske kuće da će početi i ranije. Plan je u idućoj godini izgraditi 1000 kuća, obećaje ministar, koji ne zna pojasniti svoju računicu. Al pari podnesenim zahtjevima, govorimo o pozitivno riješenim zahtjevima, ako će svi biti pozitivno riješeni i ako je zahtjeva 1200, zašto bismo govorili o 120? Da, ali ne znači da će 1200 biti izgrađeno? Dakle, svi oni objekti
koji imaju crvenu markicu i koji elaboratom zatečenog stanja budu verificirani kao objekti koje treba ukloniti na istim mjestima ili na mjestima koje su predvidjeli gradovi, odnosno županije, izgraditi nove objekte, vlada će to i učiniti. Ako jednom državni uredi zatrpaju odluke o obnovi, pitanje je tko će graditi jer radnika nema ni u bližem okruženju. Još tamo negdje početkom godine smo govorili da će ovaj sektor godišnje morati imati sigurno oko 100.000 ljudi koji su umreženi, upregnuti u cijeloj Hrvatskoj. Prije su dolazili radnici iz Bosne i Hercegovine koji su bili možda čak i najbolji radnici što se tiče armiranja, što se tiče drvenih konstrukcija. Sada ti radnici dolaze malo iz daljih zemalja, Ukrajine, možda Indije. Kvaliteta radova će samim tim vjerojatno nešto malo i opasti, ali možda u godinu dana se i oni školuju, nešto nauče. Dobra je stvar da raste interes za upis na građevinski fakultet. Deka najavljuje otvaranje novog preddiplomskog studija u Sisku, kao i prekvalifikacije. Obnove kuća neće značiti ništa ako neće biti ljudi. U danima nakon potresa vlada je najavila plan oživljavanja Banovine, a nacrt su predstavili tek jučer, glavni projekt autocesta Zagreb-Sisak. Iz ureda predsjednika svoju viziju predstavili su prije još 6 mjeseci. Da, u našem timu su tu ljudi koji su u Ekonomskom institutu godinama vodili odjel za regionalnu ekonomiku i koji su upravo upozoravali da je to moguća opasnost, gdje ćete vi samo staviti kvačicu i prikazati to, jel, sazvati izvanrednu konferenciju za medije i reći ovo sve divno i krasno. Ali dugoročno znamo da to neće biti rješenje. Razjedinjeni u viziji revitalizacije Banovine, jednako kako će sutra biti razjedinjeni u protokolu obilježavanja godine dana od potresa. Premijer će na jednu stranu i o svom poslu, predsjednik na drugu. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. A što je vlastima milo, to se vlastima snilo. Horvat smatra da obnova traje, mada pogled na Petrinju, Sisak, Glinu i okolna banijska mjesta govori sasvim suprotno. U Glini je naša Jelena Bokun. Jelena, kada razgovaramo s pogođenim stanovnicima Banije, čini se kao da oni zaduženi za obnovu ne žive u istoj državi. Kako je to moguće? Da, zaista ispada kao da vlada, odnosno ministar, živi jednim životom, dok ovi stanovnici Banovine s kojima smo i sami razgovarali, koje smo obišli, žive nekim potpuno drugim životom. Oni zapravo slušaju ministra koji govori o tome kako obnova itekako traje. Govori se tu o preko 1000 obnovljenih kuća, iako, kao što smo čuli u prilogu, nekonstrukcijska obnova nije obnova kakvom bismo zamišljali. Radi se o zamjeni dimnjaka, nekakvih sanacija krovova ili stolarije. Oni s kojima smo razgovarali kažu da svakako nisu mogli čekati godinu dana da se to popravi. To su napravili uglavnom već ranije o svom trošku ili na neke druge načine. Nisu mogli čekati državu puni godinu dana da im se primjerice sanira dimnjak. S druge strane, ljudi koji slušaju da obnova traje žive u kontejnerskim naseljima kakvih ima diljem Banovine. Ne samo u Petrinji, kontejnerska naselja nalaze se i ovdje u Glini, nekoliko ih je čak u Sisku. Govorimo o stotinama, ako ne i tisućama ljudi koji zapravo žive van svojih domova evo već punih godinu dana. Svi oni s kojima smo razgovarali rekli su da nisu mogli niti zamisliti da će i ovaj Božić zapravo provesti u potpuno jednim uvjetima koje možemo nazvati zaista nedostojnima čovjeka. Radi se o kvadraturi od tek 10 do primjerice 20 kvadrata i to ako imaju sreće pa su u većem kontejneru koji griju na sve moguće načine, ali kažu i dalje se zapravo teško može zagrijati. Čekaju da se njihove kuće za početak sruše, niti taj dio posla nije obavljen, a tek onda slijedi ono o čemu govorimo, a to je gradnja novih kuća kada ćemo konkretno vidjeti tu obnovu na djelu. U međuvremenu tu su privatni donatori, ljudi koji imaju novac, koji žele pomoći, ne samo Hrvati, tu su ljudi, naši ljudi i iz cijeloga svijeta. I mi smo proteklih mjeseci, snimajući vlasnike tih kuća, otkrili da zapravo investitori ne žele se snimati, ne žele otkriti svoj identitet, rade to iz čiste dobre volje jer žele pomoći i mogu to učiniti. Ispada zapravo da je to jedina obnova koja postoji na Banovini. Danas smo saznali podatak da je 50 takvih kuća na cijelom području Banovine izgrađeno. U međuvremenu država se može pohvaliti eto s 0 izgrađenih kuća i upravo će sutra državni vrh biti ovdje, obići će sve ove gradove i neka sela. Teško je zamisliti što će zapravo reći onim ljudima koji sretnu gdje je ta obnova o kojoj toliko govore. Kao što sam rekla, jedino što se može vidjeti na terenu su kuće koje su napravljene privatnim novcem, da ne kažemo malih, običnih ljudi, i upravo takva je priča koja slijedi, tako da predlažem da pogledamo prilog kolegice Ivane Kopčić.
Sa suprugom i petero djece Josipa živi u dva kontejnera, jer im je kuća uništena u potresu. Uz crvenu naljepnicu nije joj bilo spasa. Srećom, dobri ljudi su im pomogli. Od donacija srušena je stara kuća i na njenom mjestu za par mjeseci trebali bi useliti u svoj novi dom. Sa svih strana, znači grad Vrbovec se sam ponudio da li kuća i to sve. Kako se vi danas osjećate, evo, kad znate da stojite na mjestu gdje ćete za koji mjesec biti sa svojom obitelji na toplom, na sigurnom? Sretno. Sretno i zadovoljno. Da se napokon naspavamo i mi. Da nam bude toplo i... Jer zima u kontejnerima ovoj sedmeročlanoj obitelji nije nimalo laka, a od države još uvijek nisu dobili gotovo ništa. Da nije donatora, obnova ne bi ni započela. A mi nismo jedini, govori nam Josipa. Mi smo možda izuzetak. Znači, nama se nova kuća sve od temelja je krenulo, a za dalje ne znam. Ne znam što se dešava. I... Baš kao i u Petrinji, gdje obnova nikako da se pokrene. U međuvremenu stanari kontejnerskog naselja obnavljaju sami koliko mogu. Sami si napravimo jer smo počeli nešto u dvorišnoj, koju smo puno novaca uložili i sami pokušali si, jer bio je tamo samo krov, otišao i dimnjak, i onda smo to sve sami sanirali koliko smo mogli. E sad je stalo malo financijski zapelo. Od nikog ništa nismo dobili. Tijekom samoobnove na području Sisačko-moslavačke županije obnovljeno je gotovo 500 kuća. U konstrukcijskoj obnovi države ni jedna. Građani sami nemaju sredstava, ali svi imaju istu želju. Mislila sam da mi je kakva kućica sa soba, kuhinja, WC, patlo i tako. I drugom više ne treba ništa. Nas malo zaboravljaju, ali volili bi da nam naprave, da se mi možemo vratiti. A ovako kako je započelo, bojim se u mojim godinama da se neću ni vratiti. A život u kontejnerima, iščekivanje obnove i odvojenost od obitelji teško im pada. Ovi blagdani ja sam se povukla od svih i kažem, bilo mi je jako depresivno i otišla sam šetati samo da nisam ovdje. Evo, zato što ne mogu blagdan provesti u obitelji svojih najdražih, i onda sam otišla sama i otuđila se od svih. Nadaju se tome odavno i godinu dana od potresa vrijeme kao da je stalo. Novca nemaju, obnovu čekaju, a država tek priprema dokumentaciju za zamjenske kuće. Ivana Kopčić, N1. Evo, za kraj ću reći, ova božićna i novogodišnja rasvjeta koju možete vidjeti iza mojih leđa možda je jedino svjetlo koje postoji na Banovini. Ostatak je Banovine, kada govorimo o obnovi, u potpunom mraku. Ne vide to svjetlo na kraju tunela, ne vide kada će konačno započeti ta obnova o kojoj se toliko već govori, a oni je zapravo u praksi ne samo da ne vide, nego niti ne mogu zamisliti kada bi mogao biti njen početak. Do tada, dok čekaju te prve konkretne cigle ili grede, ovisno o tome kakve će se kuće početi graditi, oni su svojim kontejnerima, tamo će svakako provesti ovu zimu, a njihov najveći strah zapravo je da će provesti ne samo ovu, nego i idućih nekoliko zima. Hvala ti. Iz Gline nam se javila Jelena Bokun. Edin Begzić, koji je jutros opasan eksplozivom zauzeo poslovnicu jedne banke u crnogorskom gradu Baru, tražeći da se bivšim radnicima propale tvrtke Primorke vrati novac, predao se mirno policiji nakon razgovora s potpredsjednikom vlade Crne Gore Dritanom Abazovićem. Policija je prethodno satima pregovarala s Begzićem, koji je u video izjavi objavljenoj na internetu poručio Abazoviću da će, ako bilo tko pošalje privatno osiguranje, vojsku ili policiju da napadne radnike, biti odgovoran za kaos koji nastane. Abazović, koji je i koordinator sigurnosnih službi, obećao je pak da će u petak u vladi primiti bivše radnike Primorke, kako su prenijeli mediji u Podgorici. Edin Begzić, sin je bivših radnika crnogorske kompanije Primorke uništene tijekom privatizacije, a njegov zahtjev je bio da banka vrati novac njegovim roditeljima i ostalim radnicima, tvrdeći da je radnicima nanijeta više milijunska šteta. Ja sam sin radnika Primorke i spreman sam dati život za njih, rekao je Begzić ranije na snimci. Tijekom krizne situacije policija je evakuirala dio tog grada na crnogorskoj obali. Tijekom opsade u banci nije bilo zaposlenih. Thank you.
Pravi preustroj zagrebačke uprave starta s novom godinom, a ostaju im i stari gradski problemi. O tome je bilo riječi na posljednjoj ovogodišnjoj preskonferenciji. Kada je riječ o infrastrukturi, poznata je informacija da se zbog loše komunalne infrastrukture u Zagrebu proliju deseci milijuna kubika vode godišnje. To su stotine tisuća eura koje i nestanu u zemlji. Pukne godišnje i više stotina puta vodovodna cijev. Danas je jedna takva na nekoliko sati ostavila bez vode stanare Ribnjaka i Langovog trga zagrebačke četvrti, gdje kvadrat košta i do 8000 eura. Pukla četvrta cijev u 4 tjedna, ovaj put u 3 ujutro na Ribnjaku. Bilo je dakle umivanje vodom iz cisterni. Saniralo se za nekoliko sati, no nažalost bit će toga još. Svagdje u svijetu cijevi pucaju, nije Zagreb iznimka. Sami ste rekli, Zagreb ima 3500 km mreže, različitih tlakova, različite starosti. Ovo je prva zona vodoopskrbe, znači ovdje su tlakovi između 6 i 7 bara. Točno iznad spojnog voda ide tramvaj koji je veliko dinamičko opterećenje za svu infrastrukturu, ne samo za vodoopskrbu. Na mjesto događaja izašla i gradska vlast. Svako malo neka intervencija. Jasno je da je potrebna hitna sanacija vodoopskrbne i kanalizacijske mreže. To je posao koji će trajati godinama, da ne kažem desetljećima, koji će koštati puno, ali neki plan moramo imati. Postoji projekt koji se zove aglomeracija Zagreb, znači u sljedećih 8 godina 2 milijarde kuna iz EU fondova će ići u grad Zagreb ulaganje u novu mrežu vodoopskrbe i odvodnje, odnosno u modernizaciju postojeće. Rekapitulirajući rad Gradske skupštine, predsjednik je zadovoljan produktivnošću i disciplinom. 317 akata su usvojili, bilo je samo 7 stegovnih mjera. Mislim da je to sve skupa bilo dobro. Bilo je ipak u granicama političkog fair playa. Stabilizacija likvidnosti, rezovi obilježili su tešku godinu na izmaku. Gradonačelnik je najnezadovoljniji s obnovom, a grad je, kažu, učinio sve što je mogao. Pitanje je i hoće li se do skorog roka povući novac iz Europe. To je prije svega zadatak vlade da lobira zapravo i u Europskom parlamentu i u Europskoj komisiji da se ti rokovi produže. Ja sam od početka govorio to da mislim da ti rokovi nisu realni za bilo koju zemlju. Projekt žičara probio je sve rokove. Otvorenje je ipak uskoro, kad i ako izmjene sve dozvole i zadovolje test buke. Realna situacija jest da bi moglo biti do kraja siječnja ili početkom veljače žičara otvorena, znači da ima sve apsolutno dozvole. Od siječnja kreće najavljeni preustroj gradske uprave. S obzirom na odluku gradske skupštine će grad Zagreb imati 16 ureda, a ne više 27 ureda. Njih će voditi privremeno VD pročelnici dok se ne raspišu natječaj. Dvije iskusne Zagrepčanke jedva su dočekale pitanje što očekuju od gradske vlasti iduće godine. A čite, ono što im je ostalo prvo da riješe to, a za to im treba najmanje godinu dana. Taj svinjac je teško razriješiti. A onda kao prvo da očiste grad i da kultiviraju ljude, da ne bacaju smeće. A čite, ako će biti bolje, neka poskupe. Pa kako je Bandić rekao pokojni, ko ne može živjeti u gradu, neka ide dalje. Da koriste stručnu radnu snagu, savjetnike, da ne preskače i ne radi iste pogreške kako je radio Bandić. Ono što je kritizirao mora ispraviti. Znači, očekujem da bar 10% obećanja koje je dao narodu ispuni. Obećanje je da će se iduće godine vidjeti transformacija koju su građanima obećali. Čekamo dakle bolji Zagreb. Mašenka Vukadinović, N1 Zagreb. Noćas se u većem dijelu zemlje očekuje kiša, a kišovito će početi i sutrašnji dan. Drugi dio tjedna donosi više sunca i temperature bliže 20-ici. Detalje o neobičnom vremenu donosi meteorologinja Teja Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Noć donosi kišu u cijelu zemlju, a kišom će početi nažalost i sutrašnji dan. Na svu sreću bit će to tek prolazno pogoršanje, tako da drugi dio tjedna donosi stabilizaciju i temperature, pa ja bih rekla i blizu 20. Iz smjera jugozapada stizat će sve topliji zrak, još uvijek bogat vlagom, no kao što sam rekla, u drugom dijelu tjedna kad se razmaknu i frontalni poremećaj dalje od naših krajeva, ojačat će anticiklona. U noći i sutra ujutro treba računati na većinom tmurne i kišovite prilike.
sutra od sredine dana i to najprije na sjevernom dijelu Jadrana kao što možemo vidjeti, a potom i na sjeverozapadu unutrašnjosti će se početi razvedravati. Na kopnu će vjetar biti slab kao i danas, dok sutra duž Jadrana za razliku od danas treba računati na dominantan sjeverozapadnjak. Strujanje naravno definira i temperaturne vrijednosti. One će tijekom noći i jutra biti od 0 do 5, to je što se unutrašnjosti tiče. Duž obale Jadrana vidimo od 7 na sjevernom dijelu Jadrana pa do 11 na krajnjem jugu. Što se tiče sutrašnjih temperatura duž obale Jadrana, to će biti uglavnom vrijednosti od 10 do 16, u unutrašnjosti pretežno od 5 do 10. U nastavku tjedna postupno će biti sve toplije, kao što sam najavila, iz dana u dan rašće kako minimalne, tako i maksimalne temperature. Još sutra i u četvrtak treba računati na ponešto kiše, a onda vidimo od petka postupnu stabilizaciju vremena, tako da i stara i prvi dani nove godine donose pretežno sunčane vremenske prilike iznad prosječno tople. Isto vrijedi za obalu Jadrana. Od petka i ovdje vidimo postupno sve stabilnije i iznad prosječno toplo. Dnevnik je gotov. Sve najnovije informacije potražite na našem portalu, mobilnoj aplikaciji i društvenim mrežama. Želim vam ugodan nastavak večeri i doviđenja.